ovdje vidimo jedan inkubator koji nam je stigao na popravak. Radi se o nekom njemačkom inkubatoru starije proizvodnje koji je vjerovatno star nekih između 40 možda i 50 godina. Uglavnom ovaj inkubator je dosta težak, izuzetno je težak, nije dosta nego izuzetno, i mi ćemo da vidimo šta možemo uraditi. Uglavnom on je podijeljen u dva dijela, evo kao što se može vidjeti gore na prvom dijelu inkubatora nalazi se ovaj ventilator i okrugli ovaj grijač. Ovdje je nekad neko radio ovome vlasnik ovog inkubatora prepravku, pa mi je stavio ovaj termostat od termoakumulacione peći, međutim to je bio čisti promašaj, što je na kraju i ovaj vlasnik inkubatora vidio, ali nažalost to je sve koštalo pilića. On je podijeljen u dvije sekcije. Evo, kao što možemo vidjeti, u gornju i donju. U ovoj donjoj sekciji nalaze se dva ova ventilatora koji rade na 220 V, kao i dva također i grijača. Znači, na plafonu i na podu su se nalaze ovi ventilatori i grijači. Ovdje sa strane vidimo dva termostata, znači koji su namijenjeni, jedan u donjoj zoni, jedan u gornjoj zoni, da regulišu tu temperaturu. Ovdje vidimo ove nosače gdje se stavljaju ove police sa jajima, i ovo je predviđeno da se okreće ručno. Sam inkubator je snabdjeven i rasvjetom, to je sijalicom. Ovdje vidimo malo i nereda, mi ćemo to srediti koliko budemo mogli, a ono što je zanimljivo su ovi termostati, znači klasični, koji su eto dugo godina radili, ali jednostavno svemu dođe i kraj. Ovdje vidimo da je ubacivana i neka sonda od nekog termostata, ali nažalost to je sve završilo loše. Mi ćemo da vidimo sada šta možemo napraviti. Sa gornje strane inkubatora također se nalazi ovaj otvor za ventilaciju i još jedan sa bočne strane, znači sa kojim se može regulisati to prozračivanje inkubatora. Ovdje vidimo sa ove strane i ovaj sistem koji je napravljen dosta jednostavno, koji nam služi za pokretanje onih polica za okretanje jaja. Mi ćemo sada ovo uključiti u struju. Po uključenju u napon vidimo da gornji ventilator i grijač počinju raditi. Također ovo svjetlo je u funkciji, to smo probali prošli puta kada je vlasnik donio ovaj inkubator, dok u donjoj zoni. Ovdje uključujemo, znači, na ovaj ručni prekidač i jedno i drugo. Također radi rasvjeta, sada ćemo ovo ugasiti. Sada ćemo ovo ugasiti da se nepotrebno ne bi zagrijavalo. Ovaj grijač je već se ugrijao, dosta je vruć. Uglavnom vidjet ćemo u kojoj snazi grijača se radi i šta možemo napraviti.
Evo vidimo, inkubator je gotov, da je gotov. Ključili smo da vidimo kako će da se ponaša ova temperatura, pošto je ovo dvojni inkubator. Tole su, kako smo već rekli, dva grijača, dva ventilatora, gore je samo jedan grijač, jedan ventilator. To su ovi štapni grijači snage od 200 do 300 vati. Prilike vidimo posle nekih možda 15 minuta da ova temperatura polako se sustiže. Ovdje osjetimo pod rukom da je staklo već ovo dosta toplo. Nekako vidimo, još malo bi trebalo da dostigne radnu temperaturu. Ono što sam zaboravio da uradim je da ugradim po jedan ovaj zaštitni termostat u gornju i u donju zonu. I to ću raditi sada naknadno. Jest mi dodatni posao, ali jednostavno sam smetnuo s uma. Znači, ovo se radi o zaštitnim termostatima koji radi na 40 stepeni, koji isključi u slučaju pregrijavanja, znači gornje zone ili donjeg dijela inkubatora, znači bit će sve odvojeno, on će da isključi tu temperaturu i komplet termostat iz napona u slučaju da nešto se desi, neki kvar na termostatima, da zalipe kontakt i tako dalje. Ja ću sada da ovo spojim nožice i onda ću jednostavno da ovo doradim.